Lepezom izvornih domaćih proizvoda na ovogodišnjem 25. jubilarnom Katarinskom sajmu u Slavonskom Brodu predstavljaju se OPG-ovci s područja općine Sikirevci na zajedničkom sajemskom štandu kojim je osigurala njihova općina. Evo, imamo stvarno široku ponudu, dodali su OPG-ovi koji nisu mogli ići, znači mi smo preko naše firme Sikirevčanke ponijeli, tako da štand nam je bogat i mislim da ćemo dobro našu općinu predstaviti. Vidimo da inače građani koji dođu posjetiti na Katarinskom sajmu cijene domaće proizvode, a to ovdje iz Sikirevaca mogu dobiti. Pa da, evo, kod nas su sad sve izloženi domaći, od lješnjaka, sireva, tjestenine, ne znam, sve redom domaći, radimo se te suveniri. Pa vidjelo sad kako je ova korona bila, sve se više kreće cijeni domaći i jednostavno raznih proizvoda ima sumnjive kvalitete, tako da sve više ljudi gleda. Iako je malo neka razlika u cijeni negdje, ali ko malo gleda da se naša domaća privreda digne, ne gleda toliko na cijenu. Općina Sikirevci naravno podržava OPG-ove i ljude koji se bavi proizvodnjom domaćih proizvoda. Pa naravno podržavamo, jer sad stvarno je teška borba na tržištu, evo mi preko naše firme Sikirevčanke pokušavamo isto tako promovirati gdje će biti lakše našim OPG-ovcima da plasiraju svoj proizvod, jer nema, tržište je baš teško za borbu, i mi gledamo tu da olakšavamo i maksimalno. Predstavljamo ovdje na Katarinskom sajmu Sikirevčanku. Sikirevčanka je trgovina domaćih proizvoda koja se nalazi naravno u centru Sikirevaca. Mi otkupljujemo domaće proizvode sa lokalnih OPG-ova. Ono što nemamo kod nas na našoj općini, odnosno u našem selu, širimo plasman tako što idemo na sljedeće općine, ali je bit da bude sve domaće. Tako ovdje sada trenutno imamo domaću tjesteninu, imamo gljive bukovače sušene i mljevene, imamo domaće čajeve, sok od aronije, imamo domaću rakiju, vino, imamo naše suvenire koje izrađujemo u trgovini. Ja mislim da ljudi sa sela, a pogotovo ljudi na gradu, da naravno traže domaće, da je to sve više prepoznatljivo. A ako nije, nadam se da će postati. Brojna domaćinstva koja sami ne mogu pripremiti, traže gotove pripremljene proizvode zimnice i to po mogućnosti ono što je domaće proizvodnje. Mogu to pronaći na Katarinskom sajmu kod Mande Živić iz Sikirevaca. Standardno, znači miješana salata, paprika punjena kukusom, krastavci, cikla, paprika rezana na polovice, turšija, nešto sad tu i nije izloženo, ali evo sad od novijeg što radim, to je cikla sa hrenom, znači isto je cikla se kuha i samo se još i riba i stavi se hrena u nju i ima specifičan okus. Evo to mi je onako što nešto radim u zadnje vrijeme, što ja prije nisam radila, ovo su sve stari recepti i sve ono što smo mi radili, što sam naučila i od bake i od svekrve najviše. Izlažemo domaći sir, naša proizvodnja. Znači imamo svježi sir, svježe vrhnje, tvrdi sir, svega pomalo. Reći što je uvijek dobro, aktualno, lijepo, to ljudi traže, vole domaće. Naravno, pogotovo sad, potražnja za domaćem je povećala se i svi traže, znači domaće, da se cijene to. Sikirevci su nadaleko poznati po čipkarstvu i svojoj sunčanoj čipki, no i drugim rukotvorinama vrijednih Sikirevčanki. Bavim se raznim dekoracijama, od konca, ručno sve rađeno, razne rebere za svatove, imamo torte od slatkiša za razne prigode, znači za razne prigode. Sve ste rukom svojim izradili? Sve ručno rađeno, sve mojom rukom i to je to. Pa evo, ljudi to vole, nekako traže. To je dosta traženo, jako se puno traži, pogotovo ovako torte od slatkiša i tako to za razne, znači imendani, rođendani, pričasti, krizme i šta znam. Znači sve se traži. Ide blagdansko vrijeme, treba će. Da, i toga, da, treba će. Da. Evo, pozivam ujedno sve posjetitelje Katarinskog sajma da dođu, da posjete štand općine Sikirevci i da se uvjere u kvalitetu naših proizvoda.